Da, prošlo je sve super, sve je prošlo u najboljom tonu. Bilo je oko 36 ekipa, 17 momčadi, 495 djece se je otprilike igrale utakmice od četvrtka popodne kad smo krenuli u 4 i juče popodne kad smo završili sa finalnim mečem u isto tako u 4 sata i dodjelom medalja. Pun program svaki dan. Da, svaki dan je Hrvoje zaista bilo lijepo vidjeti organizacijski taj dio, sve prošlo od onog prvog dana što je već Oliver rekao do ovog posljednjeg. Dosta se strahovali zbog vremenskih neprilika koje jesu bile, međutim nije se to toliko na kraju osjetilo. Je, znači organizacijski je prošlo sve u najboljem mogućem redu. Jedno smo se bojali tih nekakvih vremenskih neprilika, bila je najava velikih kiša, znači potopa, ali evo, pogleda nas je dragi Bog, Svet Lako sačuvao turnir, tako bi to rekao, i prošlo je sve u najboljem redu sa minimalnim padalinama, bez jedne odgođene utakmice, bez nijednog, znači, trenutka da smo morali zaustaviti turnir, i stvarno je sve odrađeno besprijekorno.